Kolegice i kolege, otvaram nastavak treće sjednice. Znači, za danas imamo predviđeno tri svjedoka. Gospodin Manolić u 11, Milan Kovač u 13, Ivan Penić u 15. Sve su uredne dostave, tako da očekujem da će svi doći. Manolić, pozdravljam vas. Dobar dan, želim. Nadam se da mi čujete dobro. U vrijeme formiranja prve vlade Republike Hrvatske, na čelu vlade je bio gospodin Stjepan Mesić, a vi ste bili potpredsjednik predsjedništva Republike Hrvatske i tadašnji tajnik HDZ-a. Prema tadašnjim analizama i prosudbama vi ste bili drugi čovjek u državi i kao tajnik i kao član najužeg vodstva HDZ-a sudjelovali ste u sastavljanju članova prve vlade. Moram vas ispraviti, nije Mesić predlagao to što sam ministra poljoprivrede. To sam bio ja, jer sam ja prvu vladu ja predlagao. To znači Mesić je predlagao. Ja sam predlagao Todorića za ministra poljoprivrede Hrvatske. Jer sam ga poznavao i se ranije jednog kontakta koji je Antom Todorića. Ja sam ga predlagao i on je prihvatio da bude ministar u prvoj vladi. Međutim, ipak je tražio razgovor sa predsjednikom Tuđmanom. Poslije tog razgovora oni se razišli na strateškim pitanjima razvoja poljoprivrede i gospodarstva. Todorić je zastupao tezu velikih sustava u gospodarstvu poljoprivrede. To znači razvijati dalje pikove kao nosioce proizvodnje na selu. Predsjednik Tuđman se nije time smogao složiti jer je smatrao da je to likvidacija malog seljaka. Ta činjenica da je ta banka davala kredite, odobravala kredite Agrokoru ili nekoj njegovoj tvrtki u koncernu. Hvala. Možda bih da malo dođete ovdje da mi to pitanje. Ako ne, odete, odete. Ovo je para koji sam i dobio od vašeg zdravstva ili kutio. Istina. Vi ste bili dugogodišnji predsjednik nadzornog odbora Ilirija banke do njenog stečaja. Je li vam predsjednik nadzornog odbora, je li vam poznata činjenica da je ta banka odobravala kredit Agrokoru ili nekoj njegovoj tvrtki u koncernu? Ne. Je li vam točna činjenica da ste se prijetili saborskim zastupnicima ukoliko ne izglasaju zakon o privatizaciji? Prijetnja predsjednika vlade ne može se tako shvatiti. Ja sam bio zadužen za to da provodim jednu politiku koja se zvala razvoj naše gospodarstva. I tada sam bio rođen rezolucijom. Dečki, vi ćete prihvatiti ovu ili ćemo se raditi. To je bila moja odluka. Hvala vam. U vašem vremenu, kad ste bili predsjednik vlade, često ste i nakon toga svojim intervjuima radili frazu o 200 obitelji koji moraju gospodariti, to jest voditi gospodarstvo Hrvatske. Je li to bila stvarna namjera politike ili je to bila fraza? Izmišljena fraza koja se kroz medije kasnije koristi. Nikada ja nisam u svojim intervjuima tu frazu koristio. Ali ovdje se je stvorila od te fraze koju je predsjednik jednom prilikom u čaškanju, u jednom uskom krugu, rekao, Francuzi imaju 200 obitelji koje vladaju u Francuskoj. Od toga se je stvorila čitava jedna teorija, kao što vidim,
da smo mi težili tome da stvorimo takvo gospodarstvo pojedinaca koji će upravljati Hrvatskom. To nije bilo moj interrugatno nećete nas, a bilo je desetak u tom periodu. Jer sam to smatrao da to nije realno i da to nije moguće. Nešto sam još ranije nego što je bilo, nego što su nikili na vas. Sjećam se njegove optužbe. Optužbe jer sam silom prilika, što je bilo još za vrijeme socijalizma, silom prilika ušao u taj problem. Što se njega teretilo? Njega se je teretilo za gospodarski kriminalitet. Međutim, ja osobno znam da je to bilo njemu, ono što bi se rekao, napakovano tada kriminal gospodarski. On je bio politički čovjek, oko koga se okupljala hrpa ljudi na nacionalnoj i tako zvanoj našoj proljećarskoj osnovi. Iz toga vam je izašao i poslije ministar Miras. Kad su Todorića stavili u zatvor, onda je Miras zbrisao u Njemačku. I onda znate, znači nije dospio na sud. Ja. A poslije je postao ministar kod nas jer je poznavao je Todorića kao poslovnog čovjeka. To je bio period tog pika davne kapitalizma koji je bio jedan od uzornih gospodarstva u tom poljoprivrednom gospodarstvu. Evo samo još jedno pitanje, znači jesu li oni već tada izgledali sposobnije kao gospodarstvenici u odnosu na neke druge? Ja vam reći da sam, kad sam vodio tu sovjetsku delegaciju od Boraca na sastanak od Todorića, kad je on sasnuo o napretku tog poduzeća, o poslovanju tog poduzeća, o milionima pilića, o milijardama jaja, o 4 tone pšenice da po hektaru, na koncu šef te delegacije sovjetske rekao je, a gdje je vama granica? I kad gledate neku optužnicu, ja sam bio zadužen od predsjednika Sabora da uđem što se to Todorića teretilo. Ja sam uzeo materijal. Vi ste u svojoj knjizi napisali, danas ste rekli da ste vi bili taj koji ste se zalagali za Antu Todorića kao ministra poljoprivrede, ali u svojoj knjizi ste napisali da je upravo gospodin Gaži i Stjepan Mesić, da su oni najviše lobirali za Antu Todorića. Je li razlog ovo poznanstvo, znači za vrijeme... Ovo da je Ivica Gaži, ne stoji. Jer Ivica Gaži u tom procesu došao je u sukob sa Antom.